pozdrav svim slušateljima i gledateljima. Dobrodošli u novu epizodu podcasta nakon kraće pauze. Nadam se da ste nas zaželjeli. Evo, danas ćemo pričati o tome kako je raditi u INA-i. INA je od uvijek bila poželjno mjesto za rad. A zašto je to tako i što sve INA zapravo nudi svojim radnicima? Reći će nam moja današnja gošća, direktorica ljudskih resursa u INA-i, Vladimira Senčar-Perko. Vladimira, dobrodošla. Hvala i bok Josipe. Evo, najprije čestitke. INA je na vrhu top 5 poslodavaca u Hrvatskoj. Što to zapravo znači, po čemu je INA najbolji poslodavac? Pa mislim da znači jako puno. Naravno, meni osobno i kao predstavniku ljudskih resursa, ali ja bi slobodno bila reći praktički svim radnicima. Radi se o priznanju certifikatu da je INA praktički prvi poslodavac u smislu najpopularnijih, odnosno najpoželjnijih poslodavca, ali također to radi se i o priznanju konkretno za najviše standarde i najbolje prakse primijenjene u području ljudskih resursa koje mi imamo u INA-i. Što je sa drugim članicama grupe, s ostalim društvima? One su zapravo, ono što ja trebam tu naglasiti, da sve što radimo u INA-i DD, radimo na isti način u svim članicama. Znači, da li su to članice Krosko, STSI, Maziva, TRS, znači u Republici Hrvatskoj i ostali, ali također inozemne članice kao što su primjerice INA Slovenija, Crna Gora, Bosna i Hercegovina. Kad kažem isti standard u ljudskim resursima, to znači da apsolutno sve radimo apsolutno na isti način u smislu poslovnih politika, praksi, procedura i sl. Ja bih tu istakla, recimo, mi smo primjerice ponosni nositelj certifikata poslodavac partner, i iz kojeg je upravo i proizašla ova nagrada. I većinu članica polako širimo, ajmo reći, taj pool, ali evo konkretno INA, Krosko, STSI, Maziva, TRS, Plavi tim i IMS su certificirani kao poslodavci partneri, gdje se zapravo uspoređujemo sa tržištem, vanjskim, odnosno najboljim poslodavcima u Republici Hrvatskoj. I ono što mogu s ponosom reći, evo INA je primjerice kao DD, zapravo u prosjeku jedno preko 20% ostvaruje veće rezultate u izvrsnosti upravljanja ljudskim resursima. I konkretno, evo 2010. godine, zato smo i prvi, postigli smo 100% rezultata po ključnim kategorijama. Znači, da li je to zapošljavanje, upravljanje radnim učinkom, strategija koju primjenjujemo, odnosi s radnicima i slično. Šta to znači 100%? Ne može bolje ili... Oni svake postoji. Godine dižu standarde i dižu ljestvicu. Može uvijek i gore, može i bolje. Ja sam sad pričala podatke za INA DD, Krosko, STSI, ovi INA maloprodajni servisi, oni su Maziva i TRS, oni su isto vrlo visoko, znači negdje između 80 i 90-95%, što znači da imamo još puno posla za u principu odraditi. Ali mislila sam zapravo naglasiti to da su jako bitni ti jedinstveni standardi. I uvijek ćemo ih, bez obzira ako ih postignemo 100 ili 95%, nastojati da ih zapravo unaprijedimo, da budemo što bolje. Svijet se mijenja. Danas imamo određene prakse, imamo određene standarde, šta ljudi traže, s čim su zadovoljni na tržištu, kako podiže zadovoljstvo, koji su novi sustavi radnim učinkom, novi modaliteti rada. Svijet se mijenja, imate takozvanu gig ekonomiju, koja vam zapravo govori da će vam vrlo brzo većinu radnika htjeti raditi na ugovorima o djelu ili slično. Znači, te prakse se mijenjaju. Kako se oni mijenjaju, mi se moramo usklađivati. Tako da tih 100% je sad 100%, šta će donesti sutra je jedna druga priča, ali to je onda izazov na nama, na cjelokupnoj INA-i, menadžmentu, radnicima, da ih pratimo i da se usklađujemo jer želimo i dalje ostati najbolji poslodavac. Dobro, koje su to onda prakse koje zapravo INA-u čine najboljim? Jako je teško izdvojiti sve prakse. Ali ajmo reći one neke koje smo mi u ljudskim resursima najviše ponosni, ali i za koje dobivamo povratnu informaciju od radnika da su im jako bitne. To je sigurno znači well-being platforma Benefit. Možda ćemo malo kasnije više o tome pričati. Zatim je to sigurno Fora, fleksibilni oblici rada. Mi smo 2016. Foru uveli, ja bih rekla, prvi u Hrvatskoj na stvarno kvalitetan, strukturiran način. I ono što nam radnici govore, upleti flexi time i flexi place, odnosno rad od kuće, odnosno fleksibilni upravljanje radnim vremenom od strane radnika, to je nešto što je njima jako bitno. Dobra praksa je sigurno i na akademija, interna platforma prenošena znanja. Ja bih istakla jednu jako bitnu stvar koju možda ljudi ne znaju, ali u velikoj većini hrvatskih kompanija, rijetko koja kompanija može reći, da ima sustave upravljanja radnim učinkom i variabilne dijelove plaće kao što imamo mi. Znači u INA-i ne postoji radnik koji nema, osim naravno fiksne plaće, materijalne prava, benefita, koji nema i
pravo, odnosno upravljanje radnim učinkom, odnosno bonuse. Mi smo preko 10.000 ljudi, vertikalno integrirana kompanija, različiti biznisi, to su sve sustavi koji su usklađeni upravo prema poslovnim potrebama, gdje se prati radni učinak i gdje radnici dobivaju zasluženo svom individualnom učinku, ali naravno i kompanijskim rezultatima. Sigurno ima još puno drugih praksi, ali ajmo reći da su ove koje su na neki prvi način pale na pamet, koje stvarno čine razliku u odnosu na ostale poslodavce. Je, baš dok sam se pripremao za emisiju, prolazio sam kroz to što sve imamo u INA-i, ima zaista toga puno i zato sam pripremio par blitz pitanja, pa ajmo našim gledateljima i slušateljima pojasniti da dobe dojam kako je raditi u INA-i. Bez straha nisu pitanja teška. Spomenula si foru, fleksibilni oblici rada, što tu postoji? Flexi time, flexi place. Tako je. Znači, fora, rekla sam, 2016. postoji određena IT platforma kojom se i na jedan vrlo kvalitetan, brzi workflow može i odrađivati upravo ti sustavi odobravanja, praćenja radnog vremena. Ključno je flexi place ili ti fleksibilni oblik rada, znači rad od kuće, i naši radnici zapravo se registriraju, dobivaju odobrenje od svog nadređenog rukovoditelja i prate svoj dnevni rad iz svog doma, ali to ne mora biti dom, to može biti bilo koja druga lokacija. Flexi time je neravnomjerni raspored radnog vremena gdje vi zapravo od cjelokupnog fonda sati, koje je prosječno, ajmo reći, 174 do 180 sati mjesečno, ali ti upravljaš njim kako hoćeš. Zašto to radiš? Jer primjerice, evo, moram odvesti dijete u vrtić, moram se odraditi nekakvu privatnu stvar koju mi je izuzetno bitna, pa ću doći na posao recimo u 10 sati, ali ću taj manjak ili eventualno stvarani višak sati onda zapravo iznivelirati i potencijalno ostati eventualno duže na poslu. Imate taj core radnog vremena koje je otprilike od 10 do 15 sati kada morate biti prisutni na radu, naravno zbog procesa rada, zbog sastanaka i ostalih aktivnosti, a sve ovo ostalo zapravo možete upravljati s njime sami kako su vaše, ajmo reći, privatne obaveze. Naravno da mora biti i onda dogovor sa rukovoditeljem jer je on odgovoran za, ajmo reći, upravljanje cjelokupnim procesom i svim aktivnostima te organizacijske jedinice. Ovaj flexi place što si spomenula, to je zapravo bilo jako dobro i dobro još uvijek u ovim pandemijskim uvjetima da smo to imali uvedeno od ranije. Točno. Znači ovako, ako se ja sjećam nekakvih statistika prije pandemijskog vremena, znači upravo je fora uvedena radi uvođenja amata zadovoljstva radnika kroz bolju balans između privatnog i poslovnog života. I vama otprilike prosječno, oko, uglavnom su to radnici koji su i, ajmo reći, takozvani bijeli ovratnici ili white collari, otprilike 1000 do 1900 radnika je koristilo. Ono što se nama desilo kroz pandemiju, mi smo praktički od jednog dana na drugi bili spremni jer smo imali i IT opremu i, znači, IT sustave koje to suportiraju, VPN-ove i sve ostalo, i prešli smo u roku 24 sata u jednom trenutku, znači između 2600 i 3000 radnika je u kontinuitetu 2 mjeseca radilo od kuće. Sad vi zamislite da smo jako velika firma, da trebamo osigurati zdravlje radnika, a onda i kontinuitet poslovnih procesa. Ako nema kontinuiteta, znači nema niti financijskih rezultata, znači svima nam je to izuzetno bitno. I da to napravite u roku 24 sata, a niste imali takve platforme. Znači, tu je INA bilo u jednoj jako velikoj prednosti, što ne znači da to nije bio i dalje izazov. Ali ja vjerujem da nam je pomogao da i prebrodimo ovog 2 mjeseca kontinuiteta rada od kuće. Vraćamo se na blitz pitanje u 2-3 rečenice. Manforce. Manforce je certifikat koji, ako se ja sjećam, dobili smo ga prvi puta 2016. godine. Radi se također o certifikatu koje mnoge hrvatske kompanije imaju. Mi smo napredni Manforce standard već godinama za redom. Radi se o našoj strategiji diversity inclusiona, o takozvane, znači, raznolikosti i uključivanja, gdje se prvenstveno sad fokusira, znači, na i balans između privatnog života, zaposlene majke, kako, i ajmo reći, ide u smjeru te family friendly kompanije, kako, na koji način omogućiti da mlade majke, žene, kasnije ću vam reći, imamo i Dadforce, ali također i očevi. To je sljedeće pitanje, što je Dadforce? I očevi, znači, mogu, ajmo reći, imati najbolje prakse i kako što kvalitetnije, znači, imati jedinstvena i ista prava. Znači da žene mogu isto također kvalitetno napredovati u kompaniji, equal pay opportunity, znači ista plaća. Ja mogu s ponosom reći, mi radimo kontinuirane analize i zapravo nama nema značajnih razlika. Čak u određenim organizacijskim jedinicama, odnosno određenim pozicijama, čak imamo i žene koje su više plaćene. Dadforce je certifikat koji smo dobili 2020. godine, 19. na 20. po prvi puta, gdje se zapravo fokusira isto i na očeve. Za razvoj djeteta, njegov mentalni i psihički razvoj, pogotovo male djece, izuzetno bitno je, znači, i
da očevi sudjeluju u njegovom razvoju. Znači, odnosno svi roditelji koji jesu. Mi smo, Hrvatska država kao takva, ajmo reći da smo vrlo tradicionalni i nije jednostavno, neću reći da nije bilo prihvatljivo, nego nije bilo jednostavno ustavljeno da očevi uzimaju porodiljne dopuste. To je samo jedan u principu element. Mi smo kroz naše politike, odnosno kroz naše aktivnosti zapravo postigli, recimo da smo mjerili smo period 17 do 19. gdje je kroz promociju, kroz prihvaćanje da je to apsolutno fajn, recimo da ti Josip odiš na porodiljni, a ne možda tvoja supruga. Upravo o tome razmišljam, imam troje djece. Evo, o, svako, čestitam. Da, za, evo, ja mislim da, da su nam rezultati da smo recimo skočili, još uvijek su to male brojke kada usporedite, ali od ukupnih broja porodiljnih koje su od 17. do 19. smo od 4% očeva skočili na 7%. To je skoro 175% povećanja. Imamo sve više očeva koji idu na porodiljni, mislim da je to izrazito bitno i mislim da je to jako bitno i zapravo za te obitelji i za tu djecu. Treba omogućiti takvu atmosferu u društvu, a mi smo rekli mi ćemo kao INA koji se želimo biti prvi, stvarno početi raditi intenzivno na tome da naši očevi budu slobodni, da idu što više na porodiljni, ali nije to samo porodiljni, ima tu cijela priča druga još koju možemo kasnije. Spomenula si već i raznolikost kakvi smo u INI, prihvaćamo li naše kolege koje su možda nisu u onim kalupima koje zamišljamo u korporacijama, mogu li s tetovažom doći na posao? A, tetovaža. Tetovaža je pitanje ukusa. Ja, by the way, nemam tetovaža, ali ja stvarno mislim da da, ali ajmo se ovako vratiti čisto ovako strukturirano. Znači ono što je zašto općenito raznolikost uključenje bitno? Šta je raznolikost? Raznolikost je spol, dob, koja je jako bitna, mlađi, stari. To može biti znači etička, vjerska, nacionalna pripadnost, bilo šta drugo. Također to može biti i raznolikost u smislu osoba sa invaliditetom, kako i na koji način ih uključujemo. Ja bih tu dvije stvari rekla. Da, bitna je raznolikost. Što si raznoliki? Statistike svjetske vam kažu da su kompanije koje imaju veću raznolikost su kreativnije, inovativnije, brže, imaju veći EBITDA, bolje zadržavaju svoje talente. Znači to je uopće nesporno. Vi ako imate različite karaktere, imate različite ljude koji na različiti način razmišljaju, dobit ćete različite nove inovativne rješenja. Međutim, još je bitnije od to uključenost. Znači, na koji način mi kao kompanija stvaramo atmosferu i našu kulturu da su ti ljudi osjećaju uključeni. A zašto? Zato što, jednostavno način, znači, mislim da je čak Einstein rekao da samo ljudi koji pokušavaju na isti način doći do rješenja su zapravo budale. E sad, ako se nas dvoje ne slažemo, to je jako dobro, jer ćemo mi iz tog pula različitih mišljenja, razmišljanja doći do veće kreativnosti i inovativnosti i u konačnici naći neko novo rješenje kako riješiti neki problem. I to je zapravo svrha svega. Znači, s jedne strane, ja bih samo naglasila, bitna je ne samo raznolikost, ona je uvijek bila raznolika, međutim, pitanje kako kompanija, menadžer, gdje svi zaposlenici uključuju da se svi ljudi osjećaju da je to u redu, da je to okej, okay, i da mogu zapravo maksimalno doprinijeti znači, svim našim rezultatima. Evo je zadnje pitanje iz ovog seta što smo rekli, znači biti blic pitanja. Kakve su plaće u INI, kako se nagrađuju radnici, pretpostavljam da to naše gledatelje najviše zanima. Ja mislim da je to vrlo legitimno pitanje, baš sam imala set nekakvih zadnjih iz te intervjua sa kolegama. I ja mu kažem, treba reći, znači apsolutno, znači nije nelegitimno pitanje reći da želio bi veću plaću. Naravno da je ova sad ekonomska situacija, ajmo reći, sigurno malo uzdrmala i naši rezultati nisu takvi kakvi bi trebali biti, koji su striktno rezultat COVID i ekonomske krize koja je baš, ajmo reći, pokosila naftnu industriju. Međutim, da se vratim na temu plaće, u INI su vam prosječno plaće oko 35% veće od hrvatskog prosjeka. Međutim, tu je bitno za reći, kad se gledate plaću, ne smijete gledati samo vašu ugovorenu mjesečnu plaću. Treba promatrati također cjelokupna primanja, odnosno taj takozvani što mi u HR-u zovemo total cash. Znači, cijeli niz materijalnih prava koji su garantirana kolektivnim ugovorom, pa onda naravno to su ostale, znači naravno bonusi kroz sustav upravljanja radnim učinkom i također tu su vam recimo cijeli niz drugih prava, odnosno pogodnosti kao što su well-being benefit platforma, ali također edukacije. Znači to što poslodavac ulaže u naše radnike, to znanje i taj povećanje kompetencija, niko ne može ti praktički uvjet. Znači treba gledati u principu cjelokupni paket, zaključno mi stvarno jesmo iznad tržišta. Evo, i sad se spomenula i često to HR-ovci spominju well-being. Što je to well-being? Možemo li to malo objasniti?
Ok, well-being se prevodi dobrobit. Ali se radi o platformi, ajmo reći, cjelokupne brige i njenom cjelovitom pristupu brige za dobrobit naših radnika. Jedno od ključnih elemenata je upravo kako se brinu za dobrobit radnika je upravo kroz taj balans između privatnog i poslovnog života. Znači, ako ste vi zadovoljni i možete balansirati, možete imati vremena i za obiteljske, privatne, ali također i poslovne, znači, aktivnosti, i ako ste uravnoteženi, ajmo reći, taj holistički pristup, onda u svakom slučaju, znači, imamo i pozitivnih efekata. Zadovoljan, efikasan radnik, produktivni radnik, u principu bolji rezultati. Kako mi taj well-being postižemo? Tu postoji platforma Benefit. Tako je. Benefit platforma nije samo nekakav set pogodnosti. Znači, šta smo mi napravili? Mi smo s jedne strane, evo, čisto par riječi o toj pogodnostima, iskoristili snagu INE i snagu naših dobavljača, kupaca i ostalo. Tako da naši radnici imaju u nekakvih preko 20 kategorija cijeli niz pogodnosti koje se ne tiču njih samih, iz područja financija, bankarstva, zabave, iz restorana, sportskih aktivnosti i bilo čega drugog, gdje oni ostvaruju stvarno određene pogodnosti. Međutim, nije to samo taj dio. Tu je isto kontinuiran, znači, rad informiranje radnika što su stvarnosti, znači, bitne informacije, edukacije i treninzi koje se tiču, znači, na njihov emotivni, osobni, privatni život, financije, kako zapravo naučiti, evo, primjerice, jedan je cijeli niz ta edukacija kako upravljati vlastitim financijama. Jel? Koji su onda došli vodeći stručnjaci, znači, iz naših, iz banaka, iz ostalih financijskih institucija, i doslovno naše radnike podučili u tom segmentu. Jel? Evo, spomenula si odnos privatno-poslovno, kako ti to postižeš, uspijevaš li, imaš li neki savjet? Ok, ja možda nisam najbolja za upravljati s tim, znači, ja bih htjela reći ovako, prvo, ja stvarno volim raditi. A opet, s druge strane, imam i to svoju privatnu ulogu, majka sam djeteta, tineđera, pa onda tineđerstvo imate neke svoje, u principu, izazove. Ali ja mislim da svako, i to je vrlo osobno, znači, način na koji ću ja to upravljati, na koji ćeš ti, su različiti. Mislim da svako od nas ima nekakav taj svoj interni sat ili alarm koji ti kaže da si pretjerao. I onda u tom trenutku treba znati, u principu, kada usporiti i poslušati sebe, svoje tijelo, svoj mozak, i onda se, u principu, prilagoditi. Evo, naftna i plinska industrija se obično doživljavaju muškom industrijom. Ti si žena u toj industriji. Možeš li nam reći kako je INA zapravo i kakve izglede INA daje ženom? Mislim, prva stvar, treba reći otvoreno da, točno, INA je predominantno, odnosno naftna industrija, većina naftnih industrija koje i teških jesu većinom muške industrije. Što s jedne strane, recimo, primjerice, statistika vam je da muškaraca, žena ima 75% muškaraca, 25% žena. Taj postotak raste u odnosu, u korist žena iz godine u godinu. Naravno, to su manji u principu pomaci. Međutim, bez obzira na to, ja bih se tu čak vratila malo u povijest. INA, kao je vodeća i perjanica hrvatskog gospodarstva, ali također i same činjenice da smo iz bivše države izašli, općenito smo imali prilično dobre nekakve rezultate u smislu ravnopravnosti između spolova. Međutim, to se iz godine u godinu, u principu, poboljšava. Mi smo od, kad smo uveli diversity inclusion sa raznakost u uključenje, pa smo uveli, ako se sjećate, sve one, svi smo ok, za podizanje, ajmo reći, razumijevanja bitnosti uključivanja, a to se, su dosta bitne i žene. Tako da i kroz Manforce certifikate koje prate, znači, mogućnosti promocija žena, mogućnosti napredovanja, istih plaća ili slično. I mi smo kroz te sustavne aktivnosti od 2016. do danas stvarno postigli određene rezultate. Ovako ću na pamet otprilike reći, ali u zadnjih par godina, znači, broj promocija žena je narastao za preko 45%. Imamo skoro 30-36%, ako se sjećam dobro, više žena na rukovodnim višim pozicijama. Tako da je to sigurno jedan jako veliki pomak. Međutim, ono što mene veseli, nije sad samo bitno da žene vertikalno idu, nego upravo ovo razbijanje onih nesvjesnih conscious bias, nesvjesnih predrasuda, gdje se kaže da, pa samo muškarci mogu određene poslove raditi. Nije točno. Mi čak, evo, gledamo, mali su pomaci, ali u periodu zadnje dvije godine tipične muške pozicije, koje su bile, recimo, nekakvi plavi ovratnici, vozači kamiona ili slično, mi imamo porast od prilike 6%, gdje žene polako preuzimaju te pozicije. Jer, apsolutno, osim nekakve predrasude, nema razloga zašto ne. U velikoj većini. Mladi su jako bitni, ali ja ću odmah sad reći, biti su isto također i dobar balans među mladih i starih. Mladi donose sigurno jedan veći nivo energije, također nose neka nova inovativna znanja, nove tehnologije,
ali sta i odnosno bolje reći i u kombinaciji sa iskusnim starim kolegama koji imaju i životno i radno iskustvo, mi možemo imati savršeni balans. Ono što mi radimo, jer opet smo svjesni, mislim, namo biti Josipe skroz iskreni, kao ono, svaku sekunde, svake godine, mi smo svi skupa stari. I na vam je nekako na prosjeku, otprilike oko prosjek 48%, 48 godina, sorry. I sad ako se ne radi na sustavnom pomlađivanju, znači ne uvodiš nove ljude, mlade ljude, mi ćemo svake godine biti sa stari i stari. To je zapravo jedna ovako vaš, ja vam reći, vražija utrka s vremenom. Mi smo u zadnjih, od 2010. godine imamo grow pripravnički program gdje smo zaposlili pa skoro 700 mladih studenata, uglavnom iz ovih ključnih STEM područja, znači, prirodno matematičkih, pomlađujemo. Međutim, isto vremeno ono što mi radimo, gdje je zapravo čak još i veći nekakav problem, vam je problem zapravo ovim strukovnim obrazovanjima, gdje je INA u zadnjih par godina, osim što imamo zapravo potpisane sporazume i suradnje sa većinom ovih ključnih fakulteta, kao što su RGN, KIT, strojarstvo ili slično, mi imamo strateške ugovore potpisane sa 19 strukovnih škola u Republici Hrvatskoj, gdje je kroz prakse zapravo već uključujemo učenike u naš rad, stipendije i slično, ali također zapravo i stipendiramo te ključne škole. Šta se dešava? Strukovne škole više nisu, ajmo reći, in. I mi se kao poslodavac onda zbilja moramo postaviti na tržištu da mi suportiramo te škole, odnosno da se nastavi ljudi educirati u tom području, jer sutra nećemo više imati strojev bravara, električara, zavarivača, to su problematične pozicije. A opet, vrlo jasno, znači ulaskom u EU, nama je stotine tisuća ljudi, nažalost, emigriralo u EU. I onda se stvorio zapravo jedan vakuum. Tako da je to pomlađivanje, u smislu plavih ovratnika, to su već aktivnosti koje mi intenzivno radimo i onda ćemo, i vjerojatno ćemo ih još morati intenzivirati. 20. i ova kriza je malo zapravo promijenila tržište rada, da budemo skroz iskreni. Evo sad kad smo kod toga, kod krize, jesi li ikada morala ovoliko puta pregovarati sa sindikatima u svojoj karijeri? Stvarno je bila i ekonomska kriza i pandemija nas je snašla. I kakvi su općenito ti razgovori sa sindikatima, odnosno kakav je odnos između poslodavca i sindikata, kakvi su odnosi? Prvo pitanje, znači ja imam pa sigurno preko 20 godina staža u ljudskim resursima i ja ću ti ovako bez presedana reći nikad do sada. Znači sigurno, mislim da smo imali čak 4 kruga pregovora, što, znači za sva hrvatska društva, što INU, Krosko, STS i MAZIV i sve ostale. To je sigurno bio izuzetno veliki pritisak i na poslodavca, na ljudske resurse i management kompanije, ali također i na socijalne partnere, odnosno konkretno reprezentativne sindikate. Ja ne sporim niti sekunde da je nažalost to bilo neophodno. Mi svi znamo i gledali smo naše financijske rezultate, preko milijarde kuna operativnog gubitka, kumulativno. Ja moram reći da su i ti pregovori i ta, ajmo reći, žrtva koju smo morali, to su vrlo teške odluke bile donešene, ali i cijeli niz drugih vrlo ozbiljnih rezova koje je kompanija napravila, što od kapitalnih investicija do operativnih troškova svi, mi smo uspjeli stabilizirati naše poslovanje i cash flow. S tog aspekta, vratit ću se na sindikate, ono što mogu reći, naravno da su te pregovori bili izrazito teški, ali nivo profesionalnosti i svjesnosti od strane sindikata, ozbiljnosti situacije i zašto su takve teške odluke, jer nisu one donešene samo od strane poslodavca, nego također i sindikata, mislim da, da se taj moment desio, jer da to nismo napravili, teško da možemo reći da bi bili ipak da vidimo pozitivne trendove. Međutim, ja bih samo bila vrlo to otvorena, trebamo biti vrlo oprezni, jer nismo naravno još, niti ne znamo šta će nam ova nepoznanica od COVID-a i ekonomske krize dovesti, a isto također mi moramo biti izrazito spremni i potentni da možemo nastaviti ove strateške investicije kao što su, na primjer, CDC u Rijeci ili slično, gdje je zapravo praktički garancija naše budućnosti kao INA kao kompanija, odnosno cjelokupne INA grupe, a tako i velike većine radnih mjesta. Dobro, što bi ti rekla, su sindikati u ovoj situaciji pokazali odgovornost? Oni su pokazali odgovornost, apsolutno, jer, kao što sam rekla, teške odluke. Nikom nije lako, niti meni, niti poslodavcu, niti menadžmentu uprave, a tako ni sindikatima, zapravo donijesti odluke i suspendirati određena materijalna prava, ali ja bih rekla, mi ih nismo rezali, nismo ih suspendirali. Sve su to nekakve stresne situacije. Kako se ti nosiš sa tim stresom? Postoji li neki hobi opuštanje?
Mislim da je teško pričati o hobijima u sklopu ove krize. To nam je sve malo onako pomiješalo lončiće. Ali ajmo reći, kako se ja nosim sa stresom? Volim čitat i imam jednu stres release igricu koju se zove Candy Crush Saga. Mislim da sam šampion u Hrvatskoj. Mislim, šala mala, ali da, mislim da je jako bitno adresirati i prepoznati nekakve elemente stresa i dati si oduška, a to je one, vraćamo se na ovaj princip, onaj balans, odnosno dati si odmora i odmaka od posla. Ja sam čuo da voliš i slatkiše. E pa to nije istina, ja ne znam ko ti to rekao. Nije istina. Ja sam ti Slavonka i ja ti volim da mi meso i krumpire. Znači, ne, da se mi se razumijem, neću ja nemam pojest slatko, ali ako ćeš mi staviti šta da biram, onda idem rađe ovoga slano. Slano mi daj, znači, dobro, meso, krumpire. Čuo sam da voliš Excel tablice, ali to je istina. To si dobro čuo. Ja inače jesam osoba od brojke, ja mislim, razmišljam kroz brojke, ali ja bih rekla da taj Excel i nekako napredno korištenje, ja bih rekla, više izašlo iz nužde, nego, odnosno morala sam, jel? A dobro mi to ide. Piješ kavu, Fresh Corneru smo, apsolutno. Kako kavu voliš? Volim ti ove, ono što drugi kaže, znači ne volim espresso, daj mi s puno mlijeka, a najdraža mi je u Freshu ona s karamelom. To mi je onako zakon. Preporuka svima. Apsolutno. Mislim, to je moj izbor, jel? Ali mislim, Hrvati su poznati ko kao opije, a ja moram priznati da ih i malo previše popijem dnevno. Vladimira, hvala ti što si bila moja gošća danas. Hvala tebi, Josip, na ugodnom razgovoru. Dragi gledatelji, hvala vam što ste nas pratili. Zapratite nas na YouTube kanalu i vidimo se uskoro.